Hercegovački triatlon sastoji se od vožnje kanuima u dužini od oko 10 km. Nakon toga slijedi trčanje 1100 metara i vožnja biciklima nešto manje od 7 km. U utrci su se natjecatelji natjecali u paru, a bilo ih je 17. Prvi u cilj stigli su Ivan Dodig i Mateo Ivanković. Za ovaj uspjeh trebao im je 1 sat i 30 minuta. Bilo je naporno, da, ali uzbudljivo je. Na kraju smo uspjeli izboriti prvo mjesto, bilo je. Što vam je bilo najteže? Pa meni osobno bicikl. Najteže mi je bilo veslanje, onda kad smo išli sa čamca. Trčanje, noge nisu moje nikako, ali uspjeli smo nekako. Minutu nakon stigli su Nikola Bartolović i Ivan Čepo, koji su se morali zadovoljiti drugim mjestom. Treće mjesto zauzeli su Ilija Perić i Petar Mrvalj. Utrka je bilo savršeno zanimljivo od starta do samog kraja. Imali smo utrku sa ovim mlađim momcima, Mateom i Ivanom, koji stvarno zasluženo pobjedili, dokazali da su danas najbolji bili. Bili smo čitavu trku jedne uzdruge, eto na kraju, oni su pobjedili baš zasluženo. Ono što je bilo posebno zanimljivo da su ekipe bile mješovite i dame su se odvažile na ovu utrku koja ima za cilj povezivanje prirodnih ljepota i kulturno-povijesnih znamenitosti. Utrka koja promovira prije svega ljepote naše ovdje čapinske, ali svakako i zdrav život. Ja se želim zahvaliti prije svega natjecateljicama i natjecateljima koji su došli ne samo iz Čapljine, nego evo iz Mostara, iz drugih susjednih općina i gradova, svakako čestitke. Dolina Neretve je mjesto koje je prepuno i povijesni i prirodnih bogatstava i koje je sigurno jako, jako zanimljivo za turiste iz bilo kojeg kraja svijeta. Dakle, mi ovu utrku radimo da te naše potencijale približimo ostatku svijeta. Iznos od 1200 maraka podijelit će tri prvoplasirane ekipe, ali vrijednu nagradu dobila je i posljednja plasirana ekipa. To je nagrada koja je ove godine prvi put, mada su nam momci rekli da oni uredno treniraju svaki dan dizanje piva. Ni pandemija koronavirusa nije zaustavila tradiciju pustolovne utrke u Čapini. Nadamo se kako će se ova hvale vrijedna utrka nastaviti dugi niz godina.